Braćo i sestre, zamislite situaciju, dođete negdje na neko mjesto ili u neku kuću, instituciju i onako pred vama se na jedan put nađe jedan krasan stol. I na tom stolu u jednoj posudici se nudi blagoslov i sreća, a u drugoj nesreća i smrt. Ja mislim da bi svatko izabrao ovaj blagoslov, sreću i život, a ne bi izabrao nesreću i smrt. Valjda bi čovjek bio toliko sebičan da bira ono što je bolje. I ako bi mi išli za nekoga pa vidjeli da izabrao smrt i nesreću, mi bi viknuli: ne, ej, znaš li što je u toj posudi, što ti je? A on bi dalje uzeo to i nosio, a mi bi se čudili: Bože moj, šta mu je? I nama to tako izgleda kada mi to vidimo plastično predstavljeno. I čudimo se čovjeku koji je izabrao smrt i nesreću, a mogao je birati život i sreću. Upravo je tako se zbilo u trenutku kada je Mojsije došao pred svoje ljude koje vodi kroz pustinju. Evo, ja stavljam pred vas, stavljam ponudu, čovječe, što želiš živjeti? Želiš li život ili smrt? Želiš li blagoslov ili prokletstvo? Biraj sada. Tu svetu slobodu biranja nam je Bog dao u trenutku kada stvara Adama i Evu. To je ta slobodna volja. Mi možemo birati. Čudno je kako ljudi biraju smrt. I kad pođemo u stvarnost našega života, svugdje je tako, na svakom koraku bi mogli vikati: ej, znaš li što biraš? Ljudi su počeli birati smrt. Nama se navješta kultura smrti. Kultura smrti. Kultura nesreća ljudi. I mi ne biramo ono što je Božije, nego što je od ovoga svijeta. Što u životu svome mi izaberemo? Kakve puteve? Što sa Božije trpeze, ponude, a to je sve najbolje, mi biramo, a što od ovoga svijeta? Braće i sestre, evo, jučer je baš započela akcija 40 dana za život, gdje mnogi bdiju pred ginekologijama, bolnicama, da majke ne čine veliko zlo, a to je pobačaj. Kako je divno moliti i sjetiti se tih majki ili djevojaka koje su to učinile i ispovjedile. I ja im uvijek kažem: nema tu pokore, molite, uključite se u apostolat da nitko drugi to više ne učini, već si tako rodila tuđe dijete. I vi ovdje kojima se to zlo dogodilo, Isusu to predajte, nek vas Isus pomiluje, ali onda molite u svojim čestim molitvama, nakanama, za one koji stoje pred tim izborom. Pazite, pred njih se stavlja smrt i život. To je biranje smrti i života. U tim tamnicama, u mrtvarama, to su mrtvačnice, to nisu ginekološke ordinacije. U mrtvačnicama se ubijaju nevini, a mi hoćemo blagoslov. To je takav krik. Kada ono nevino djetešce, Božije dijete, komada škarama. I to još Sotona kaže:
očistilo se, očistila sam se. Eto i to. Kad mi malo razmislimo, pa ko je lud? Učiniš zlo pobačaja i kaže ti, očistila se. Dušo moja, zanečistila se. I ta odgovornost za pobačaj jednaka je na muškarcima i na ženama. Ti ako kao muškarac savjetuješ, nagovaraš ili dovodiš u poziciju takvu svoju ženu da to učini i ti vršiš pobačaj, jednako si odgovoran. Izravni si sudionik. Birajte život. Otkad je naš narod prestao birati život, mi nemamo punu radost, nego smo podijeljeni, izmučeni strančarenjima, zavjerama, raznim drugim nemoralima. Ne možemo tražiti da budemo sretni u životu, a obračunavati se sa životom nevinih. Nije to pitanje ni ljudskih sloboda, kao što nam žele reći. Nije to ni pitanje prava žena. Nije to, ako hoćete, ni vjersko pitanje. Prenda ima posljedice, razumije se. To je pitanje normalnosti. Je li normalno ubiti nezaštićeno biće? Zato, braćo i sestre, neka naši evo vapa i naše molitve budu upućene da uistinu naš narod bira život. Rodi majko, rodi majko, ova Bosna je rađala. Ova Bosna je u svakoj kući ljuljala po osmero, devetero, desetero djece. A mi se sad ljuljamo od alkohola. Moja Hercegovina je rađala i ja sam deveto dijete. Vaš kardinal, ko je 13. Mi smo zaboravili na kolijevke. Zato smo se pretvorili u grobove. Bog blagoslovio svakog muža i ženu koji rađaju. Nemoj se bojati. Isus kaže, nisam vas ostavio siročad. Na tisuće primjera ćemo reći da je blagoslov s djecom dolazi. Pa i kasnije, ako hoćete, i ekonomski spas. Ja danas kad vidim, hodam i po župama, vidim ondje gdje je bilo jedno dijete, roditelji umiru u bijedi. A gdje ih je 8, 9, brinu se, dogovore se. Nemojte se bojati života. I nemojte da vam nametnu tezu sljedeću, nema ekonomskih mogućnosti. Naši nam se očevi i djedovi smiju na nebesim zbog toga. Šta su oni imali, koje uvjete? Koje uvjete? Vidite kako je to. To je isto đavolska podvala. Po toj logici, da je po ekonomskim uvjetima, svaki Nijemac bi trebao imati 25 djece, a nema nego pola djeteta. Pola djeteta. Vanbračno neko. Pa ga rastežu 3 tjedna kod matere, 3 kod... Vidite da nije ekonomija u pitanju. Nego zlo koje žele iskorijeniti, sjeme čovječje, ljudsko. Birajte, birajte život, to će nas spasiti. Birajte svoju sreću, birajte svoj blagoslov. Čuvajte se od onih koji će vam kazati da je to normalna stvar. Kako je teško onima. Ima svjedočanstava gdje majke čuju noću plač svoje djece. A imate situacija kada majke čak dobiju mlijeko u vremenu kad su trebali dojiti to svoje dijete, ali su ga ubili prije pola godine ili 10 mjeseci.
Nije lako s tim živjeti. Te osobe treba razumjeti, vas Isus voli, ali se pokajte i molite da se to nikome ne dogodi. Život je naša opcija. Isus je došao, rekao sam vam, da život imamo u izobilju i da uistinu budemo sretni, jer mi sebi sve biramo. Mi se varamo i mi lažemo da nama sve drugi neko određuje. Mi se balaustanemo ujutro i sa sobom se vidi, ba želim li ja biti Boži ili ne želim. To je kao na jedan čovjek koji je išao svako jutro raditi i onda su imali doručak. Onda svi ponesu od kuće to što naprave malo i otvore ujutro i on otvori svoj sendvić i kaže, joj, sir i kruh, aj poješću, dobro. Gledaju ga kolege, sir i kruh. Drugi dan on opet pošao od kuće, donio, opet otvorio za vrijeme doručka, otvori, joj, opet sir i kruh. Povi šute, on jede to, žulja jede. Treći dan došao, otvori sendvić, neću, opet kod mene sir i kruh. Kaže mu jedan radnik, kaže, ma dosta te više, reci toj ženi kod kuće da ti ne stavlja više sir i kruh. Kaže on, ma nema nja žene, ja ovo pripremam. Eto, to je ono. Mi bismo željeli da se nešto drugo događa, mi sami sebi sve pripremamo. Željeli bismo odmotati nešto drugo u svom životu, a mi pripremamo svoj život. I cičimo, jaučemo i teško nam je zbog toga. Pa promijenimo taj zamah u sebi, da uistinu učinimo iskorak. Ovo vrijeme korizme, ja mi znam, uvijek na neki način traženje izgubljenog sina, mi smo to. Ja izgubljen, ti izgubljena. Mi izgubljeni smo ljudi, osobe, pojedinačno. Traženje izgubljenog sina, gdje smo mi negdje izgubili se, gdje smo nestali, gdje smo se rastali sa dušom svojom, gdje smo se rastali sa tom klicom ljepote života u Isusu Kristu, gdje je to nestalo u nama, gdje smo? Potražite sebe, pa zašto tamo sa svinjama jedete neko žirije, kad možeš kod Oca Nebeskoga blagovati Euharistiju? A mi odamo od mila do nedraga, kako se ti ljudi pogube? Što sve čine? Bože moj dragi, pored cesta, samo vidite kad vozite se negdje noć, to samo svitli u ovom šumarku. Sve parking, cijela država je postala noćni parking za nemoral. U nekim čudnim noćnim kućama. Pa znaš kako je teško? Jednom sam morao, na jednom mjestu sam bio, i jedna me gospođa divna pozvala, framario, bi li moga ikako doći moje obite, moj mali je doživio šok i muca. I on kada sluša vas na radio, jedino, kaže, on se raduje kad vi, kaže, govorite i on tada nešto čak progovori. Ali znate gdje je doživio šok? Oni su dječaci bili, negdje su bili, neću sad govoriti, kojim se sportom bavi, vraćali su se negdje sa utakmice, noći su sati bili i on je, idući prema kući, susreo tatu u jednom nedoličnom stanju s jednom, vjerojatno, prostitutkom. I doživio takav šok da je muca, da teško govori. Treba doći tom djetetu, čovječe Boži. Pa treba doći tom djetetu i opet mu probati reći, evo, to je tvoj otac posrnuli, pali, zaglibao se, glib je na njemu. Smeće je u njegovu srcu bilo, ali ajdemo ga izliječiti. Pa kako ga ne bi grlio, grlio sam ga, pola sata sam ga grlio. Predivni dječak koji je živio šok od nemorala koji se događa. Zar mislite na drugim da djeca naša doživljavaju šokove u našim kućama? Kad god vi otac i majka vičete na drugo, djeca trpe teško, neće vam to reći ljudi, moji roditelji, da vi znate kako trpe djeca kad se vi galamite. Nikad vi ne bi zaustili galamu, nikada.
šute, sjule se, ali tu ima rana. Ma sjeti se ti, evo, kad si bio dijete, kad ti je bilo neugodno, šutiš, povučeš se u sobu i drčeš, dobro, dobro. Zašto? Ma zašto, braćo i sestre? Ma zašto u ime Isusa Krista vas pitam? Pa zašto ne živimo ljubav i evanđelje? Nek živimo nered, razrad, psovka, svadljivost. Zašto? Zašto? Pita ovdje vas pred Isusom. Zašto u ime Boga trojedinoga? I toliko smo rana jedni drugima nanijeli. Ne bi flasteri cijeloga svijeta to pokrili. Evo, Mojsije nam dolazi i kaže, narode moj Lašvanske doline, stavljam pred tebe život i sreću, smrt i nesreću. Što biraš? Što biraš ti ovdje večeras u ovom vitezu? Biraj život. Jer je Bog život, Isus je život. I bit ćeš sretan i nemoj se bojati. I neka nas Bog očuva da nikada ne budemo nikome ovaj sablazan. Da nitko ne doživi takvu traumu zbog našeg života, zbog naše sablazni, ne da je zbog naše svećeničke nedoličnosti, ne dao Bog nikome. Amen.